Jesi li znala da dječaca u Africi mogu cijele godine jesti i vučiti ako im doniramo 132 kune? Super, ajmo im donirati. Postavimo za 6. Dobra ideja, cure. Od sad će za našim stolom blagovati još jedno dijete. Neka i za vašim stolom ostane jedno mjesto za dijete Marijinih obroka.